Posebno nam je drago da je s nama Nadica Laroza iz Danske. Poezija Nadice Laroza najbliža je klasičnoj definiciji lirike, jer je to poezija intimna, osobna, emocionalna i slikovita. To je poezija nepreboljele ljubavi, koja se mjestima izlijeva u univerzalne pojmove preko slika kao što je svjetionik srca, putevi posutim bodljama, školjke duše i napose slika mora, prizora nepregledne veličine po kome plutaju kapi duše i osvjetljivosti jedne žene. Nadica Laroza. Zbogom moje more. Zbogom moje more. Predugo su bijesnili valovi i lila kiša na mojim obrazima. Predugo je vihor raznosio kristaliće moje slomljene duše na tvojim padinama. Zbogom moje more. Zatvaram te u svoje krikove, svoje boli, želje, snove i bacam ključ u ponor požude. Zbogom moje more. Sunce se rađa s novim zvucima, udišem zrak i miris osjećaja, nestaje magla i prazni putevi, stvarnost miluje moja pleća. Zbogom moje more. Zauvijek će ostati prazna obala, neotpjevani stihovi i otok na pučini bez naših tragova. Zbogom moje more. Napuštam tvoje sure litice, kidam okove i šapućem u mrak. Liberte, liberte. Oh, zbogom moje more. To je bila jedna, sad druga, nastavi bez mene. Ostavi me, ženo, na žalu bez povratka. Prazna sam, dok valovi mora uporno zapljuskuju moju obalu. Stani, zaustavi korak u bespuću. Tama te još uvijek prati, a krik galeba vodi u sjećanja. Probudi se, kap po kap vina dodiruju ti usne i peče u zakutku. Dišeš još uvijek teškim uzdasima sna i želja. Zaustavi se. Zaboravi pogled što uporno traži prošlost u mjesečevim mijenama. Izbrisani su tvoji tragovi sa njihovih puteva. Kazaljke sata su pokopljene. Čije to misli dodiruješ sada? O, probudi se, ženo, s dodirom prvih magli u dolini tvoga djetinjstva, pored rijeke, u vijugama hladnih planinskih potoka. Stani, ne okreći se više, kreni korakom novih nada, plamen svijeće treperiti u očima. O ženo, zaboravi, zaboravi, zaboravi.